Uvaženi gledalci, dobroveče. Pratite InfoPlus i danas vam donosimo najvažnije vijesti i aktuelne teme, a gošća InfoPlusa biće predsjednica Skupštinskog ustavnog odbora Simonida Kordić. Ovo su vijesti dana za 23. januar. Premijer Abazović saopštio stav o predsjedničkim izborima. Sve veći troškovi života. Novinari obilježavaju svoj dan. Sjutra promjenjivo oblačno. Građanski pokret URA još nema konačan stav o tome kako će nastupiti na predsjedničkim izborima, kazao je tako lider te stranke i premijer u tehničkom mandatu Dritan Abazović, navodeći da je najvažnije da aktuelni predsjednik države Milo Đukanović više ne bude na toj funkciji. Abazović je novinarima nakon ozničenja početka izgradnje javnozdravstvenog operativnog centra za vanredne situacije u Podgorici rekao da URA još nije zauzela konačan stav o tome kako će nastupiti na predsjedničkim izborima. Što se tiče predsjedničkih izbora za Crnu Goru je najvažnije da dobije novog predsjednika. To je najvažnija stvar. Najvažnija stvar je da predsjednik Crne Gore više ne bude Milo Đukanović. To je najvažnija stvar, sve ostalo čini mi se je manje značajno. Abazović je kazao da je deblokada Ustavnog suda prioritet Crne Gore. Želim da još jednom apelujem da se ne bi stvorio neki suprotan utisak da poslanici Skupštine Crne Gore što je prije moguće izaberu 4 sudija Ustavnog suda. To je ključ koji će da otvori prozor za sve ostale procese, političke procese i za institucionalno oblikovanje Crne Gore. Abazović je rekao da nema nedoumica kome odgovara nefunkcionalnost Ustavnog suda. Svakom u Crnoj Gori je jasno ko ne želi to da riješi, ko do sad nije želio to da riješi. Evo sada je nova šansa, ne treba tražiti nikakve krivce unapred i tako dalje. Dajte da 5. 10. februara kad god bude sjednica Skupštine da se izaberu 4 sudije Ustavnog suda. Ako se to ne desi, treba jasno prepoznati ko nije glasao da se popuni sud. Ministar sporta i mladih Vasilije Lalošević kazao je za Adria Televiziju da zajednički kandidat parlamentarne većine treba da bude neko ko može da pobijedi u prvom krugu predsjedničkih izbora. Lalošević je pozvao parlamentarnu većinu na dogovor o izvršnoj vlasti. Podržat ćemo predsjedničkog kandidata koji će pobijediti kandidata DPS-a, a SNP poziva parlamentarnu većinu na dijalog i dogovor, ističe Lalošević. Ja kažem da dolaze i dani i mjeseci raspleta. Samo pobjedom kandidata parlamentarne većine od 30. avgusta dolazi do demontiranja i potpunog demontiranja bivšeg režima, a prvi puta će se desiti da takozvani institucionalni okvir nema upliva u kandidaturu nekoga iz predstavnika ili kandidata bivšeg režima. Dakle, prvi put će biti slobodni izbori. SNP će i dalje insistirati na 44. vladi jer ima prostora i vremena za njeno formiranje, ističe Lalošević. U ovom trenutku jedno je sigurno, to očekuje narod od nas, to očekuju i naši birači, glasači, bilo koje opcije iz parlamentarne većine od 30. avgusta i onih ljudi koji su proistekli iz tog 30. avgusta, a nisu u ovom trenutku u parlamentu, mora se napraviti jedan dogovor. Ukoliko do dogovora ne dođe, naravno ide, kao što svi znamo i po Ustavu, mogućnost nekih novih izbora. Crnoj Gori je potreban unutrašnji konsenzus i smanjenje političkih tenzija, zaključio je Lalošević. A gošća InfoPlusa je predsjednica Skupštinskog ustavnog odbora Simonida Kordić. Gospođo Kordić, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našla. Prije svega u toku je saslušanje kandidata za sudije Ustavnog suda. Kada će se završiti i da li se ovog puta konačno može očekivati da se postigne dogovor o 4 kandidata? Pa Ustavni odbor, evo, verujem da čitava javnost Crne Gore to vidi i prati. Već nedelju dana konsekventno saslušava prijavljene kandidate za sudije Ustavnog suda. Sa današnjim danom smo preko polovine kandidata već saslušali i očekujem da ćemo do četvrtka, odnosno u četvrtak, završiti sa saslušavanjima svih prijavljenih kandidata. Ovoga puta imamo više kandidata nego i u jednom od prethodnih procesa. Ovo je inače 6. konkurs koji ovaj Ustavni odbor raspisuje i drago mi je to da kandidati nisu posustali i da je na kraju i izbor dosta širok, iako kvantitet i kvalitet nekada nisu u korelaciji, verujem da kvaliteta svakako ne nedostaje u ovom trenutku. Nadam se i očekujem da će Ustavni sud biti kompletiran. Ja moram da priznam da sam ja verovala da će već u prethodnom ciklusu, u prethodnom konkursu biti kompletiran Ustavni sud ili da će barem biti izabran jedan ili dva dvoje sudija Ustavnog suda. Nažalost, deo opozicije nije glasao niti za jednog od kandidata koje je odbor predložio i danas smo opet u toj situaciji da biramo četvoro sudija Ustavnog suda. Moje mišljenje je da jedino kompletan Ustavni sud, znači Ustavni sud koji onako kako zakon predviđa, broj i Ustav, broj 7 sudija, može biti operativan i može doneti do deblokiranja svih onih procesa koje svi građani Crne Gore čekaju da budu deblokirani, kako bismo dalje mogli da živimo u relativno normalnim i uređenim uslovima. Znamo da bez Ustavnog suda nema zaokruženog izbornog procesa. Da li u takvoj situaciji možemo imati dugo najavljivane i raspisane predsjedničke izbore? Vidite, u formalnom smislu izbori, bilo koji, predsjednički, lokalni, parlamentarni, se mogu održati bez postojanja Ustavnog suda. Dakle, ne postoji procesna mana koja bi nastala u slučaju da se izbori raspišu kao što su raspisani ili održe, a da Ustavnog suda nema. Međutim, u efektuiranju izbornog procesa, u stvaranju onih izbornih posledica koji prističu iz volje građana, očigledno da ima nepremostivih prepreka u slučaju kada Ustavnog suda nema. Vi vidite šta se dešava sa lokalnim izborima. Vlast i u Podgorici i u drugim opštinama, ne u svima ali u pojedinim, gde su pokrenute ustavne žalbe koje ne mogu biti razmatrane jer sud nema kvorum, ne može da se konstituiše. I to je ozbiljan problem jer očigledno da elementarni demokratski procesi oličeni u izbornoj volji građana ne mogu da sprovedu svoje posljedice koje bi inače po Ustavu morale da stupe na snagu kao posljedica na izborima iskazane volje građana. Pomenuo sam predsjedničke izbore, da se latimo malo i toga. Da li će Demokratski front imati svog predsjedničkog kandidata ili ipak ostavlja otvorena vrata za dogovor o nekom eventualnom zajedničkom kandidatu? Demokratski front će svakako imati svog kandidata. Ja verujem i očekujem da to bude predsjednik Nove srpske demokratije, gospodin Andrija Mandić. Koliko izvjesno? Pa verujem također da će na ovim predsjedničkim izborima svi blokovi imati svog kandidata i u tom smislu da ćemo na ovim predsjedničkim izborima vidjeti najmanje 3 relevantna kandidata, od kojih će jedan biti svakako kandidat režima, jedan će biti kandidat koji ima podršku nekih centara uticaja van Crne Gore i imat ćemo svakako jednog narodnog kandidata, ono koji je utemeljen, kažemo, u nekoj izvornoj volji građana Crne Gore. Ja svakako u tom opisu, u tom liku vidim kandidata Demokratskog fronta. Predsjednički izbori su odlična prilika u stvari da se u punom smislu efektuira narodna volja. Jer tu, u tom izbornom ciklusu koji je većinski po svojoj prirodi, znači ne može biti nikakvog naknadnog procesa usaglašavanja, dogovaranja kojim se na neki način modifikuje i menja izborna volja građana, kao što je to bio slučaj u formiranju protekle dve vlade. Dakle, onaj kandidat koji dobije većinsku podršku građana obavljaće funkciju predsjednika Crne Gore i to je, rekla bih, upravo prava prilika da se proveri izborna volja građana i da građani u punom kapacitetu pokažu svoju volju i zaista u političkom, metaforičkom smislu taj svoj glas i plasiraju na pravi način i realizuju ga na pravi način, tako da ono što je ishod tih izbora bude jednako izbornoj volji građana. Gdje se po vama nalazi izlaz iz političke krize? Često postavljeno pitanje u posljednje vrijeme, da li su to vanredni parlamentarni izbori ili pak ne znamo koliko je to realno da se desi rekonstrukcija 44. vlade. Kome odgovara nastavak ove nestabilnosti? Vidite, rekonstrukcija vlade koje je izglasano nepoverenje prosto je pravni nonsens. Ne možete rekonstruisati nešto što je de facto prestalo da postoji. Ali ako postoji, s jedne strane, eto, govori se i dalje o nekakvoj eventualnoj volji da se formira neka nova vlada, ali ako te volje nema, do sad se ona nije pokazala, ako je nema, onda je jedini logičan izlaz iz ove situacije sprovođenje parlamentarnih izbora. To je najdirektnija logika našeg ustavnog poretka i na kraju najdirektnija logika sadašnjeg političkog trenutka. Dakle, ako nema vlade, onda mora biti izbor. Kada će biti? Da li se može nekako naznačiti neki određeni datum nakon predsjedničkih izbora? Vidite, mi imamo sada zakon o predsjedniku koji postavlja određene rokove i polovina marta ističe upravo taj rok koji je vezan za mogućnost Skupštine da formira vladu. Kada taj rok istekne, više nema zakonske mogućnosti da se vlada formira i u tom slučaju Skupština bi trebalo da ide u novi izborni ciklus. U Crnoj Gori je vrlo nezahvalno prognozirati očigledno bilo šta, jer i ono što se čini očiglednim i izvesnim na kraju uzme neki drugi tok, ali kažem, mislim, prosto ne treba bežati ni od čega. Politički procesi nisu nepoznati. Ako postoji politička volja i formira se nova vlada, divno. Ako ne postoji, izbori su tu i to je rešenje. Gospođo Kordić, hvala vam na gostovanju. Hvala vam. A poslanik Demokratske Crne Gore Danilo Šaranović kazao je da poslanički klub Demokratskog fronta nije potpisao inicijativu da se sazove vanredna sjednica parlamenta na kojoj bi se ponovo glasalo o izmjenama zakona o lokalnoj samoupravi. Ponovno glasanje za zakon o lokalnoj samoupravi ne posmatraju kao samostalno, da kažem, pitanje, već je da treba, kako su i oni sami kazali, celovito posmatrati u duhu aktualnih političkih dešavanja i da glasanje o tom zakonu treba da bude tačka dnevnog reda sjednice na kojoj bi se skratio mandat Skupštini Crne Gore. Naravno, legitimno je da svaki poslanički klub promišlja, razmišlja. Nismo upoznati sa tim da postoji zahtjev za obustavu pristupnih pregovora sa Crnom Gorom, rečeno je tako Radio Slobodna Evropa iza švedskog predsjedništva Evropskom unijom. U pisanom odgovoru se ističe nada da će otvorena unutrašnja politička pitanja u našoj zemlji biti riješena u bliskoj budućnosti i da se put reformi može nastaviti. A ostali vijesti sa političke scene donosimo u narednom prilogu. Predsjednik Demokratske narodne partije i jedan od lidera Demokratskog fronta Milan Knežević poručio je da je ubijeđen da se aktuelnom crnogorskom predsjedniku Milu Đukanoviću, koji je na vlasti već više od 30 godina, bliži kraj političke karijere. Nemamo dilemu da će predsjednički izbori biti istinska prekretnica, posle koje će pobjedom kandidata DF-a Crna Gora otpočeti istinski proces demokratizacije i vraćanja samoj sebi, istakao je Knežević. Pokret Evropa sad uskoro počinje konsultacije sa svojim članovima u vezi sa raspisanim predsjedničkim izborima kako bi na osnovu dobijenih informacija kandidovali ličnost koja će, kako ističu, sigurno biti budući predsjednik ili predsjednica Crne Gore. Posvećeni smo predsjedničkim izborima koji su izvjesni, dok ćemo opciju koalicijonih aranžmana na parlamentarnim izborima razmatrati kada se skrati mandat parlamentu i raspišu neophodni izbori za novi sastav Skupštine, navode iz Pokreta Evropa. Pa sad. Narod Crne Gore i Srbije, bez obzira na vjersku, nacionalnu i druge razlike, su braća, počevši od Srba, Crnogoraca, Bošnjaka, Albanaca i drugih, te su prirodno oslonjeni na suživot. U skladu sa time, vjerujem da će kroz neko vrijeme i doći do odpriznavanja Kosova od strane Crne Gore, kazao je za portal Adria predsjednik Matice Albanaca Demo Beriša. On smatra da inicijativa Otvoreni Balkan predstavlja jedan od najbitnijih projekata u regionu u cilju poboljšanja uslova života građana. Građanski pokret URA glasaće za sva 4 kandidata za sudije Ustavnog suda, a pozivamo kolege iz opozicije da učine isto i odblokiraju ovu instituciju čiji rad je ključni za organizovanje i sprovođenje izbornog procesa i čuvanje ustavnosti i pravnog poretka države, saopštila je poslanica te stranke u Skupštini Crne Gore Suada Zoronjić. Vjerujem da ćemo od prijavljenih kandidata izabrati 4 najkvalitetnija u profesionalnom smislu i da će na kraju svaki od 81 poslanika glasati za njih, ističe Zoronjić. U Crnoj Gori danas se obilježava Dan novinara povodom 23. januara 1871. godine, kada je izašao prvi broj lista Crnogorac. Udruženje novinara Crne Gore dodijelilo je priznanja, a dobitnik godišnje nagrade je predsjednik Upravnog odbora Adria Jadrana medijske grupe Bratislav Stojitković. Godišnje nagrade za 2022. godinu dobili su Igor Damjanović i Ljubica Gojković-Vukićević, dok je nagradu za životno djelo dobio doajen novinarstva Crne Gore u emigraciji Petar Milatović, a isto priznanje posthumno je dodijeljeno Dariji Duginoj. Nagradu za najbolju reportažu dobio je Darko Jovović, za najbolju kolumnu Ivan Milošević, dok je priznanje za najbolju fotografiju otišlo u ruke Srđana Boljevića. Generalni sekretar Udruženja novinara Crne Gore Ivan Milošević kazao je da novinari moraju da izvještavaju slobodno, odupirući se pritiscima koji dolaze sa raznih strana. Nadamo se da ćemo i dalje nešto činiti u ovoj Crnoj Gori, jer mislim da je neophodno znati i prezentovati drugu stranu medalje. Ne smijemo biti vojnici nijednih formacija, medijskih, vojnih. Novinari moraju da budu slobodni ljudi i da slobodno izvještavaju onome što im se događa ispred očiju. Ambasador Ruske federacije u Crnoj Gori Vladislav Maslenikov zahvalio je Udruženju novinara na pozivu, ističući da je ovo pravi način da se pokaže jedinstvo istorijski bliskih naroda. Mislim da kolege iz Rusije će naravno reći kako im je prijetno biti danas ovdje, ali i nam isto drago da se ova inicijativa, da se pozovu gosti iz Rusije, pripada Savezu novinara Crne Gore. Еще раз спасибо вам большое, с профессиональным праздником. Još jednom hvala vam, čestitamo vam profesionalan praznik. Godišnju nagradu je dobila Ljubica Gojković-Vukićević, koja je ukazala na težak položaj novinara u Crnoj Gori. Nije lako biti novinar, to nije bilo lako nikada, čini mi se posebno ne ove godine, kada novinari trpe razne političke pritiske, ne samo sa ovog državnog nivoa od strane vlade Crne Gore, kada primjećujemo ovu antirusku politiku, da se prosto zabrani ruska riječ i sve ono što govori o Rusiji, nego ti pritisci ponekada dolaze i sa lokalnog nivoa, ponekada i u samim redakcijama. Veliki je izazov za novinara, pored naravno teških uslova u kojima boravi, radi, ambijenta, nezaštićenosti, da se izbori sa tim pritiscima i bude objektivan borac za istinu i pravdu, da se bori, dakle, da se istina u Crnoj Gori čuje. Generalni sekretar Udruženja novinara Srbije Nino Brajović kazao je da najviše znači priznanje koje se dobije od kolega. Udruženje novinara Srbije je drugo udruženje po starosti na kugli zemljinoj. To smo uspeli da istražimo od svih članova Evropske međunarodne federacije novinara. Od nas su samo starije kolege iz Italije, Italijanska konfederacija štampe 4 godine. Udruženje novinara Srbije i Udruženje novinara Crne Gore značajno vezuju i ličnosti iz naše zajedničke prošlosti. Prvi predsjednik Udruženja novinara Srbije bio je poznati srpski novinar i pesnik, odnosno najčešće ga javno zna kao pesnik Laza Kostić, koji je bio i urednik Glasa Crnogorca. Brojni političari čestitali su Dan novinara, pri čemu su ukazali na značaj koje objektivno informisanje ima za društvo. A ostale vijesti koje su obilježile današnji dan možete pogledati u narednom prilogu. U teškoj saobraćajnoj nesreći koja se dogodila u Njegoševoj ulici na Žabljaku ispred jednog supermarketa poginula je 34-godišnja ZM, saopšteno je iz policije. Do nesreće je došlo kada je snjegočistač po okolnostima koje će utvrditi istraga pregazio ženu. Ministar prosvjete Mijomir Vojinović poručio je da obrazovni proces neće izgubiti time što je početak drugog školskog polugodišta odgođen 7 dana. Uvjeravam vas, što se tiče procesa, nijedan dan neće biti izgubljen. Obrazovanje u Crnoj Gori je u potpunosti spremno da odgovori svim izazovima, kazao je Vojinović. U Crnoj Gori danas se obilježava 17 godina od željezničke nesreće na Bijuču, u kojoj je poginulo 47 osoba, a više od 200 povrijeđeno. Tragedija se dogodila kada je lokalni elektromotorni voz koji je saobraćao od Bijelog polja do Podgorice i Bara u blizini mjesta Bijuče na izlasku iz tunela iskliznuo iz šina i sva 4 vagona se survala u provaliju. Zbog nesreće kod Bijuča osuđen je jedino mašinovođa Slobodan Drobnjak na 6 godina zatvora, dok je 11 zaposlenih u željeznici oslobođeno odgovornosti. Ministar kapitalnih investicija Ervin Ibrahimović najavio je kupovinu 3 elektromotorna voza i ulaganja od 2 miliona € u remont pruge. On je poručio i da su u Crnoj Gori vozovi bezbjedni. Na osnovu informacija koje dobijam, rekonstrukcije i sve što je potrebno za ispravan rad vozova rade se u skladu sa zakonom. Na osnovu toga možemo reći da su naši vozovi bezbjedni, kazao je Ibrahimović. U Crnoj Gori će doći do masovnijeg oboljevanja od morbila, imajući u vidu broj neadekvatno zaštićene djece, posebno među generacijama rođenim 2021. i 2020. godine, koje pogoduje respiratornim infekcijama i činjenicu da su u neposrednom okruženju već registrovani prvi slučajevi oboljevanja, upozorio je viši konsultant za zdravstvena pitanja UNICEF-a Senad Begić. On je rekao da su osnovni uslovi za pojavu masovnog oboljevanja od bilo koje zarazne bolesti nedovoljno zaštićena, odnosno osjetljiva populacija i prisustvo uzročnika bolesti. Vrijednost minimalne potrošačke korpe za decembar je prema podacima Monstata iznosila 800 €. Od ukupne vrijednosti minimalne potrošačke korpe izdaci za hranu i bezalkoholna pića iznosili su 377 €, dok su troškovi za neprehrambene proizvode i usluge iznosili 423 €. Minimalna potrošačka korpa odnosi se na potrošnju četvoročlanog domaćinstva koja uključuje hranu i neprehrambene proizvode i usluge. Da li je bilo povrijeđenih u napadu kosovskih specijalaca na Srbe na sjeveru Kosova? Kakva je reakcija Aleksandra Vučića na eskalaciju situacije u toj zemlji, te šta Ivica Dačić misli o eventualnom povlačenju Vučića sa čela SNS-a? Odgovore na ova pitanja možete pogledati u narednom prilogu. Pripadnici specijalne jedinice policije, takozvano Kosova, ROSU, pucali su danas kod punkta na Bistričkom mostu na magistralnom putu Kosovska Mitrovica-Leposavić. Oni su pucali na vozilo u kojim su se nalazila 2 Srbina, saopštio je Petar Petković, direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Očigledno je da Kurti ne preza ni od čega da pusti srpsku krv i to je jedina svrha postojanja njegovih eskadrona na sjeveru Kosmeta, kazao je Petković. Više ministara, poslanika i funkcionera Srpske napredne stranke pružili su podršku predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću u borbi za odbranu državnih interesa, teritorijalnog integriteta i rješavanju kosovskog pitanja. Istovremeno se protive mogućnosti da se predsjednik povuče sa funkcija. Podsjećamo, Vučić je sinoć imao sastanak sa najbližim saradnicima i tada je, reagujući na nesuglasice u stranci, rekao da je spreman da se povuče sa mjesta predsjednika. Obraćanje predsjednika Srbije javnosti predviđeno je u 20 časova iz zgrade predsjedništva. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić ocijenio je da su ovo dani od suštinskog značaja za vitalne nacionalne i državne interese Srbije, kada je potrebno političko i državno jedinstvo po pitanju Kosova i Metohije, te istakao da je štetno da predsjednik Aleksandar Vučić uopšte i pomišlja na ostavku. Dačić je rekao da je najvažnije mudro i odlučno nastaviti dijalog sa jasnim ciljem da Srbija bude dio modernog svijeta, postane članica Evropske unije i nastavi sa ekonomskim razvojem, a sa druge strane da na najbolji način zaštiti svoje nacionalne i državne interese. Gledalci, pratili ste Info Plus. Hvala za pažnju. Ostanite i dalje uz program naše televizije jer se uključujemo u prenos utakmice ABA lige između Crvene zvezde i CDVita Olimpije uz komentar kolege Dušana Vujovića. Pratite nas i na portalu adria.tv. Prijetna noć.